Lijep pozdrav svima. Ja bih samo naglasila da rebalans proračuna je u biti tehnički i tehničke prirode, kao i obično u ovo doba godine. Možda interesantnije je izvješće o izvršenju proračuna za prvih 6 mjeseci, što je evidentan rast prihoda od PDV-a, i to za 4,4 milijarde kuna, i rast prihoda od trošarina. Podsjetit ću vas da je vladin paket u proljeće bio u iznosu od 4,8 milijardi kuna, što znači da su oni doslovno vratili ono što su više temeljem inflacije ubrali od građana kroz PDV i kroz trošarine. Ono što zabrinjava, to je činjenica da preko 5 milijardi kuna što se trebalo povući iz fondova nije povučeno, i to je jedan podatak koji nas navodi na dva zaključka, dvije moguće situacije. Ili su ta sredstva iskazana više nego što je uopće moguće, kako bi se makroekonomski okvir, a tu poglavito mislim na deficit, ublažio i sveo ispod 3%, što je bio uvjet za ulazak u eurozonu, ili imamo uistinu javnu upravu koja vrvi sa nesposobnim kadrovima. Znači, ili se to koristi za friziranje ili su nesposobni. Pa sad ne znam što je gore od te dvije mogućnosti, i naravno uvijek postoji ona treća, da imamo kombinaciju te dvije mogućnosti koja je možda i najvjerojatnija, ali je uistinu porazna. Znači, stvara nam se nekakva iluzija o tome kako dobro živimo, kako su makroekonomski pokazatelji dobri, a oni su sve samo ne dobri, jer ova inflacija trenutno ide na ruku vladi, nemojmo se zavaravati, zato što nominalno BDP raste i taj nazivnik nam raste, i sad ako pogledate udio javnog duga u BDP-u, on to sve izgleda sjajno, ali to je sve vrlo kratkoga vijeka, jer već u 8. mjesecu ove godine, u jeku turističke sezone, realna potrošnja u maloprodaji je bila u padu, i ona će se vjerojatno i nastaviti smanjivati do kraja godine, jer je viceguvernerka Švaljek jučer najavila da ulazimo u zadnjem kvartalu i u onom prvom u idućoj godini u tehničku recesiju. U kombinaciji sa ovako visokom inflacijom, to znači onaj najgori mogući scenarij, a to je stagflacija. Tako da sve ovo što nam se prezentira kao veliki uspjeh i kao nešto što je sjajno, u stvari je dio onog nekakvog gledanja kroz ružičaste naočale kojima su dosta skloni u ovo zadnje vrijeme, a sve se svodi na to ili nas obmanjuju, da se izrazim ovako lijepo, ili u principu su nesposobni, ili je kombinacija to dvoje, što je najvjerojatnije. Ako može pitanje, još upražnja stanka, osvrnuli ste se i na potrebu za ekstra porezom. Činjenica, dakle, da su porezi rasli iznad nominalne razine, da su profiti rasli iznad nominalne razine rasta BDP-a, dok u isto vrijeme plaće rastu manje od razine rasta BDP-a. Je li sad već kasno za takvu mjeru, i je li netko svjesno propustio u ovim okolnostima onda osigurati konačnici veća sredstva za državnu intervenciju prema građanima kada je se to moglo sa oporezivanjem ekstra profita? Da se reagiralo već nakon prvih 6 mjeseci, to se već i onda to moglo vidjeti, jer ako imate u prvih 6 mjeseci rast poreza na dobit u iznosu od 1,9 milijardi kuna, to je velika brojka, a sjetite se da smo mi smanjivali porez na dobit na određene kategorije poduzeća, tako da u principu moglo se ublažiti ova inflatorna kretanja u ovom razdoblju od 1.7. pa nadalje, a vidimo da upravo u 8. i u 9. mjesecu bilježimo rekordnu inflaciju. Znači, da smo krenuli već nakon prvih 6 mjeseci, kada je bilo evidentno da se radi o poskupljenjima koja su dio i špekulativne naravi. Znači, mi cijelo vrijeme govorimo da imamo dio onih koji love u mutno. Ne može se dogoditi, znači, ako imate smanjenje PDV-a na određene proizvode u onom proljetnom paketu, a ti isti proizvodi poskupe, i to ne 10%, nego daleko više, poput ulja, poput maslaca i poput tih nekih proizvoda, onda očigledno tu neko ostvaruje ekstra profite. Sada se govori samo o energetskim kompanijama, ali treba voditi računa
i da su brojne prehrambene namirnice poskupile značajno više nego što je to stopa inflacije. Je li kasno za porez na ekstra profit? Pa nije kasno, ali nije prekasno. Evo ovako ću reći, nije prekasno, ali je kasno. Znači, cijelo vrijeme vlada govori, moramo vidjeti ko je to ostvario, moramo ovo, moramo ono. Meni se čini da oni čekaju Brisel, jer kad je počela Europska komisija govoriti o tome da će uvesti porez na ekstra profit, onda su počeli naši, kao i obično, oni čekaju zeleno svjetlo iz Brisela, umjesto da su sami krenuli već ranije, situacija bi bila puno bolja i ne bi imali ove stope inflacije koju imamo sada.